Industrija prodaje kućnih ljubimaca u porastu je diljem svijeta. Razlog tome je da ljudi žele zaraditi, tako da se pojavljuje sve veći izbor prekrasnih i pitomih vrsta. Također, kupnja i posjedovanje kućnog ljubimca je dobro za obitelj, djecu i vas. Zašto? Posjedovanje kućnih ljubimaca pomaže stvaranju jačeg imuniteta na alergije, pomaže zdravom razvoju djece, poboljšava socijalne vještine, poboljšava raspoloženje, smanjuje kolesterol i smanjuje stres. Prodaja kućnih ljubimaca koji su rijetki ili vrlo traženi na tržištu može biti izuzetno unosna i donositi veliku zaradu. Također, postoji mnogo poslova koji se nadovezuju na prodaju kućnih ljubimaca. Prije nego krenemo s listom, želio bih samo navesti da mi izrada novih videa uzima mnogo vremena kako bih napravio korisne i besplatne video zapise, te bih te zato zamolio ako si u mogućnosti da podržiš mene i moj strastveni trud i rad na dobrobit životinja izdvajanjem koje kune, dinara ili eura u obliku donacije preko linka u opisu videa. Ako nisi u mogućnosti donirati, ne brini jer ja volim sve koji vole životinje te veoma cijenim što gledaš moje video zapise i hvala ti za pretplatu na moj kanal. Sada slijedi lista top 10 najunosnijih poslova vezanih uz prodaju ljubimaca. Na 10. mjestu liste nalaze se usluge šetnje i čuvanja pasa. Vlasnici koji nemaju vremena jer konstantno rade često plaćaju usluge šetnje pasa. Naime, pas je živo biće koje zahtjeva fizičku aktivnost. Šetnja ima više struke koristi za psa. Također, vlasnici koji odlaze na put, bilo poslovni ili na odmor, trebaju uslugu čuvanja pasa. Cijene usluga kreću se za čuvanje pasa od 50 do 80 kuna na dan. Za šetnju pasa oko 30 kuna po šetnji. Naravno, cijena može varirati ovisno o mjestu vašeg stanovanja te pružateljima usluge. Na 9. mjestu liste nalazi se osiguranje za kućne ljubimce. Želite li prodavati police osiguranja za kućne ljubimce? Trend u svijetu koji prati prodaju kućnih ljubimaca je svakako i osiguranje kućnih ljubimca. Zašto? Iako se nude razni paketi, osiguranje pokriva trošak liječenja, pregledi, testovi i operacije, pokriva štetu koju ljubimac napravi i isplaćuje novac za gubitak voljenog ljubimca. Postoji jako puno ljubitelja životinja koji će dati sve za svoje ljubimce koje smatraju članovima obitelji. Police za pse, mačke i druge ljubimce nisu nikakva novost. Cijena mjesečnih premija police za osiguranje kreću se, za pse oko 100 kuna mjesečno, za mačke oko 50 kuna mjesečno. Dakle, ako vam se sviđa posao prodavanja police osiguranja pasa, mačaka i kućnih ljubimaca, znajte da tržište postoji. Iako je u svijetu bolje razvijeno, ne postoje naznake da neće i u našim krajevima. Na 8. mjestu liste nalazi se uzgajivačnice pasa, mačaka i ptica. Jedan od najpoznatijih poslova u svijetu vezanih uz prodaju kućnih ljubimaca je kontrolirani uzgoj pasa, mačaka i ptica. Potrebno je registrirati uzgajivačnicu i brinuti se o svojim ljubimcima. Zašto kupnja ljubimca od uzgajivačnice? Velika je razlika između kupnje kućnog ljubimca od registrirane uzgajivačnice i ljudi. Uzgajivačnica je poput poslovnog subjekta koji garantira za svoj proizvod. Uzgajivačnica garantira za svoje ljubimce i odnos prema majci i ljubimcima je najbolji moguć. Također, nije uzgoj svake pasmine najbolje isplativ. Uzgajivačnice orijentirane na profit često se okreću najrjeđim psima, mačkama i pticama za kojima je velika potražnja, a mala ponuda. Ako želite napraviti vlastitu uzgajivačnicu koja će možda izvoziti pse u inozemstvo, savjetujem da pogledate video o top 10 najskupljih pasmina pasa na svijetu u info kartici koja se nalazi u gornjem desnom uglu videa. Na 7. mjestu liste nalazi se posao izrade opreme za kućne ljubimce. Izrada opreme za kućne ljubimce zahtjeva ne samo poznavanje rada sa alatima, već i poznavanje trendova u svijetu. Postoji razna oprema za kućne ljubimce poput ogrlica, uzica, odjeće, majice, kravate, mašnice, brnjice i slično, igračaka, privjeska i posuda za hranu. Uz malo kreativnosti i istraživanja trendova, zasigurno ćete se dosjetiti neke fora ideje koja bi se mogla pretvoriti u vrlo unosan posao. Prodaja opreme za kućne ljubimce je vrlo popularna u svijetu. Na 6. mjestu liste nalazi se posao slikanja i fotografiranja kućnih ljubimaca. Posjedujete dobar fotoaparat ili volite slikati? Jako dobra i rastuća usluga je slikanje portreta te fotografiranje životinja i kućnih ljubimaca. Vlasnici pasa diljem svijeta žele ovjekovječiti razne trenutke. Također, slikanje portreta nije za svakoga, a cijena jako dobrih fotoaparata kreće se iznad 10.000 kuna. Ipak cijena portreta i fotografija je znatno niža.
Ako želite fotografije, možete i prodati na online trgovinama Suica. S današnjom tehnologijom i napretkom internet usluga prodaja kvalitetnih fotografija je postala unosan posao. Možete prodati fotografije na vlastitoj web stranici, platformi Adobe Stock, platformi Shutterstock i slično. Dakle, bilo da tražite klijente koji žele da fotografirate kućne ljubimce ili da želite prodavati fotografije online, mogućnosti za zaradu postoje. Ako volite slikati, fotografirati ili želite proširiti ponudu, ovo je zasigurno dobra ideja za vas. Na petom mjestu liste nalazi se Agencija za organizaciju putovanja s kućnim ljubimcima. U našim krajevima ponuda putovanja s kućnim ljubimcima je gotovo nerazvijena. Ipak u svijetu veliki trend su agencije za organizaciju putovanja s kućnim ljubimcima. Za agenciju je potrebno veliko početno ulaganje. Prijevoz kućnih ljubimaca znatno je manja investicija, ali potrebno je poznavati koje su sve potrebe određenih životinja. Uzmemo za primjer pse koji se ne smiju voziti dugo vremena bez pauza. Zašto? Psići su životinje koje se puno kreću. Mirovanje na jednom mjestu duže vremena tijekom vožnje može dovesti do oslabljenja mišića i trajnih posljedica za psa. Upravo zato se preporučuje da nakon 2 sata napravite pauzu od 15 minuta. Dakle, agencije za organizaciju putovanja s kućnim ljubimcima postoje u svijetu, ali kod nas još uvijek nažalost ne. Ipak taj trend će se zasigurno u budućnosti promijeniti. Na četvrtom mjestu liste nalazi se poslovi blogera, snimanje videa i affiliate promocija. Vlasnici ljubimaca nailaze na niz raznih problema od nabave, posjedovanja i zabave ljubimaca. Najbolji izvori informacija su najčešće blogovi i forumi. Ipak ljudski um najviše preferira video zapise kao mediji za učenje. I Kućni ljubimci TV je kanal namijenjen svim ljubiteljima životinja koji žele sačuvati svoje kućne ljubimce zdravima i veselima. Ipak znajte da pisanje tekstova za blog te snimanje videa s korisnim informacijama uzima jako puno vremena te zahtjeva trud i posvećenost. Ja ne naplaćam svoje sadržaje, ali svatko tko želi podržati moj rad može to učiniti pretplatom te donacijom putem linka u opisu. U svijetu postoje razne stranice koje povezuju organizacije s vlasnicima ljubimaca. Možete oglašavati njihove proizvode te zarađivati novac kao posrednik. U našim krajevima nema organizacija koje nude affiliate suradnju. Ipak u svijetu postoje velike kompanije koje nakon registracije i potvrde daju mogućnost promoviranja raznih proizvoda. Najpoznatije organizacije su eBay i Amazon. Ako tražite online posao i spremni ste se odvažiti u posao blogera, influencera i afilijeta, svakako savjetujem da pogledate školu internet poduzetništva putem linka u opisu videa. Radi se o online blogu gdje se nalaze besplatne upute za početnike kako napraviti, organizirati i započeti online posao. Na trećem mjestu liste najunosnijih poslova vezanih uz prodaju kućnih ljubimaca nalazi se obuka vlasnika za dresuru pasa. Obuka vlasnika za dresuru pasa je već dugo vremena vrlo unosan posao. Vlasnici pasa diljem svijeta imaju premalo znanja da se nose s problemima pasa i traže pomoć. Naime, dresura pasa nije samo učenje psa određenih trikova. Radi se o odgoju pasa da budu dobri kućni ljubimci koji se znaju ponašati u raznim situacijama. Kojima? Jeste li kada vidjeli da pas skače na ljude, pas vuče vlasnika na uzici ili pas napada druge pse na ulici? Postoji niz situacija koje nisu primjerene. Upravo dresura pasa pomaže kako biste suzbili neprimjerena ponašanja. Također dresura pasa pomaže stvaranju posebnog odnosa vlasnika i psa, omogućuje psu da bude produktivan i mentalno stimulira psa. Tako je dresura je korisna, ali zahtjeva vrijeme i posvećenost vlasnika. Kako bih pomogao vlasnicima pasa, ja sam izradio video s besplatnim instrukcijama za osnovnu dresuru pasa i možete ga vidjeti u infokartici u gornjem desnom uglu videa. Na drugom mjestu liste najunosnijih poslova vezanih uz prodaju kućnih ljubimaca nalazi se uređivanje pasa i mačaka. Saloni za pse i mačke postaju sve više i više profitabilan posao. Iako možda mislite kako nema puno korisnika, u salonima za uređivanje životinja potrebno se najaviti po nekoliko tjedana pa čak i mjeseci prije. Dakle, korisnika usluga uljepšavanja pasa i mačaka svakako ima. Cijene uređivanja pasa i mačaka variraju ovisno od mjesta u kojem živite te salonu kojega odaberete.
Okvirne cijene uljepšavanja pasa su šišanje i kupanje pasa, cijena se kreće od 100 kuna do 450 kuna ovisno o veličini psa i dlake. Samo kupanje pasa, cijena se kreće od 40 kuna do 300 kuna ovisno o veličini psa i dlake. Iščetkavanje psa, cijena oko 100 kuna. Pranje zubiju psa, cijena oko 30 kuna. Higijena ušiju psa, cijena oko 50 kuna. Iskrčivanje noktiju, cijena oko 40 kuna. Cijene uljepšavanja mogu varirati i ovisno o raznim paketima usluga koje saloni nude. Primjer je uljepšavanje štenaca gdje su cijene i do 50% niže. Dakle, salona za uređivanje pasa i mačaka ima puno, a sudeći po potražnji bit će ih i više. Radi se o unosnom i dobro plaćenom poslu. Najunosniji posao vezan uz prodaju pasa jest obuka pasa za službu. Psi za službu mogu imati razne zadatke koje zbog svojih posebnih karakteristika obavljaju bolje od ljudi. Psi za službu koriste se najčešće za detekciju narkotika i eksplozivnih naprava, patrolu i čuvanje osjetljivih područja, traganje i pronalaženje nestalih i napade na mete i zadržavanje. Ove poslove najčešće rade policijski psi. Ipak ove zadaće spadaju u osnovne i ovaj popis svakako nije konačan. Naime, psi za službu koriste se u najelitnijim svjetskim vojskama. Obuka pasa za službu traje oko 7 mjeseci, ali ovisno o namjeni može potrajati do godinu dana. Dakle, prodaja kućnih ljubimca s posebnim zahtjevima ima svoju cijenu, te nosi i veliku zaradu. Cijena obučenih pasa kreće se iznad 100.000 kuna. Postoje li u našim krajevima posebne škole za pse? U našim krajevima postoje posebne škole za pse koje izvoze istrenirane ili gotovo istrenirane pse u razne zemlje svijeta. Naime, policijske i vojne organizacije diljem svijeta traže pse koji imaju dobru genetiku i prošli su kvalitetnu obuku. Ovaj posao svakako je isplativ, ali zahtjeva znanje, posvećenost i prije svega veliku ljubav prema psima. Dakle, ponuda poslova vezanih uz prodaju kućnih ljubimaca je vrlo široka. Ako ste ljubitelj životinja i želite zaraditi, pružaju vam se razne poslovne mogućnosti. Uz poslove gdje morate raditi sa psima, postoje i poslovi izrade opreme, namještaja za kućne ljubimce, te online poslovi poput blogera, affiliate promocije, snimanje videa i slično. Ako sam propustio određene poslove vezane uz kućne ljubimce ili želite podijeliti s nama neke informacije, svakako vas pozivam da ostavite komentar u opisu. I na kraju, ako podržavaš moj rad i volio bi pomoći, u opisu videa nalazi se link gdje možeš ostaviti koji dinar, kunu ili euro preko PayPala. Također, možeš ostaviti i poruku koja će biti pročitana na kraju sljedećeg videa, naravno ako je primjerena. Puno ti hvala i cijenim što podržavaš moj rad. Ako se ne možeš priuštiti donaciju, ne brini, sav moj rad je besplatan, te mi već i samo gledanje videa i pretplata puno znači. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najpametnijih, najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!